A živahno je i na istoku grada. Nakon beba crvenih pandi, Zagrebački zoološki vrt nastavlja s potvrdom kvalitetnog rada sa životinjama. Ovoga puta najveću pažnju zaposlenika plijeni upravo najmlađi stanovnik, beba kajmana, koja je svjetlo dana ugledala u noći s nedjelje na ponedjeljak. Slabašno jutarnje glasanje bebe kajmana u Zagrebačkom zoološkom vrtu. Slika i ton još su posebniji ako se zna da je ovo prvi kajman koji se izlegao u gotovo 90 godina dugoj povijesti Zagrebačkog zoološkog vrta, inače najstarijeg u jugoistočnoj Europi. Bezimeni malac svijet oko sebe gleda tek treći dan, a u prvih mjesec dana potrebna mu je tek toplina svjetiljke. Sada je nekih 20 cm dugačak, ima jedno 30 grama možda. Prvih mjesec dana oni još uvijek se hrane od žumanjka koje su uzeli iz jajeta. I tako da prvih mjesec dana u biti niti ne jede, miruje i ima nekakvu opnu na sebi koja se mora posušiti pa ne ide odmah u vodu. Iz tog razloga je sada smješteno u jednoj pozadinskoj prostoriji gdje ima mir i tišinu i gdje ga držimo na čistom i urednome. Jaje s najnovijim stanovnikom zoološkog vrta bilo je u inkubatoru gotovo 4 mjeseca. Još se čeka dolazak na svijet njegove braće, koje se nalaze u nastambi s majkom. U ruci držim jaje iz kojega se pred 2 dana izlegao kajman, mladi. Kod mame u gnjezdu ima još jaja, pa možda bude još i koji brat, sestra ili šta već bude. Pa obzirom na variranje temperatura, obzirom da je nekav zimski period i da su jaja kod ženke u gnjezdu, ovaj mladunac se izlegao u inkubatoru, a ostali koji su kod majke imaju nešto nižu temperaturu, pa zbog toga je i cijeli proces inkubacije nešto dulji. Tako za nekih 10 dana bi se moglo vidjeti da će biti još mladunaca. Kada još malo naraste do 1,5 m, bit će smješten tik do nove nastambe svojih roditelja, koja će do polovice veljače biti otvorena za posjetitelje. U njoj će imati bazen, slap, podno grijanje i biljke. Nema sumnje da će se u tropskoj kući zoološkog vrta na godinu moći čuti još ovakvog slatkog glasanja.